A mi u N1 Studiju uživo nastavljamo razgovore o domaćim temama. Jedna od njih svakako je i povišica za oko 219.000 radnika u javnom sektoru. To je premijer Andrej Plenković dogovorio na sastanku s reprezentativnim sindikatima javnog sektora. Jedan od njih je i Sindikat hrvatskih učitelja, čija predsjednica Sanja Šprem je stigla u studiju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospođo Šprem, vi ste ispred svih ovih sindikata, s obzirom na to da ste i u Matici hrvatskih sindikata predstavnica nastupili taj dan s premijerom. Koliko shvaćam, sutra bi trebalo biti potpisivanje tog dodatka u vladi, prije sjednice vlade. To su mi sad potvrdili iz vlade, samo nema još vremena. Zašto ste pristali na ovu ponudu Plenkovića? Pa prvo i osnovno moram reći da sam vodila sastanak kao koordinator javnih službi, neovisno o tome što sam ujedno i predsjednica Matice hrvatskih sindikata. Što se tiče samih rezultata, ajmo tako reći, ovo nisu bili pregovori, nego je ovo bio rezultat svih pojedinačnih zahtjeva sindikata unutar javnog sektora u granskim kolektivnim ugovorima. Svjesni smo situacije da medicinske sestre su doista dosta zaoštrile situaciju po pitanju svojih prava i svojih zahtjeva i naravno da je svaki iz sektora koji je bio unutar javnih službi, a tako i mi iz obrazovanja, podnijeli smo zahtjev za povećanjem plaća od 10% svim zaposlenicima u osnovnim školama. Što se tiče znači, zadovoljavanja svih pojedinačnih zahtjeva kroz granske kolektivne ugovore, neovisno o tome radili se o medicinskim sestrama, zaposlenicima u socijali, kulturi ili obrazovanju, svi smo imali očekivanja da će se to pitanje rješavati kroz granske kolektivne pregovore. No u ovom momentu kada smo potpisivali dodatak 2 temeljnom kolektivnom ugovoru, premijer je ostao nakon sastanka, u stvari i imao je intenciju čuti razmišljanja svakog sindikata i očekivanja što očekuje stvari konkretno da se riješi kroz granske kolektivne pregovore. Ovo je na neki način prvi puta da se sam premijer involvirao i u pregovore za granske kolektivne ugovore. Jasno je previše utakmica u našim nogama što se tiče samih pregovora i već na tom sastanku bilo je jasno da se traži nekakav jedinstven pristup zadovoljavanju svih zahtjeva pojedinačno kroz granske kolektivne ugovore i ovo je na neki način model koji je u stvari zajedničko rješenje za sve zaposlenike unutar javnih i državnih službi. Što se tiče našeg pojedinačnog zahtjeva, naravno smo ga mi predali u sklopu pregovora za granske kolektivne ugovore, no ovo je nešto drugačiji oblik isplate našim zaposlenicima unutar sustava obrazovanja, no ono što je najbitnije je da su ovom ovakvom odlukom ili rezultatom međusobnog, ajmo tako reći, sporazuma obuhvaćeni svi zaposlenici unutar osnovnih škola. Znači svi će dobiti nešto i to je u skladu s onim i vašim traženjem od 10%. Najmanje će dobiti neki 10%, jel? A neki i do 20% koliko svačemo. Ovako, što se tiče same konačnice, to će biti odluka vlade, neće biti rezultat pregovora. No ono što je vrlo važno naglasiti prije nego taj dio objasnim je da ovo je privremena odluka, no znamo i svi da vrlo uskoro očekujemo stupanje na snagu Zakona o plaćama u javnim državnim službama koje će dalje od toga u stvari proći na koeficijente. Tako da ovo privremenu odluku vlade u stvari moramo gledati kao trajno rješenje jer će ti dodaci ući u buduće koeficijente kad će u stvari nastupiti i Zakon o plaćama, platnim razredima i donijet će se uredbe o koeficijentima. Tako da velim naglašavam i ovo privremeno rješenje, to će biti trajno rješenje. A što se tiče same odluke vlade, ona obuhvaća na neki način 3 kategorije zaposlenika kad gledam samo zaposlenike u svojim osnovnim školama. Znači oni s najnižim primanjima dobili su najveći dodatak 100 eura neto. Zaposlenici tipa srednja kategorija koji su učitelji i ostali zaposlenici 80 eura i oni koji imaju veće plaće dobili su 60 eura. Konkretno gledajući kroz postotak, kad smo mi tražili 10%, ne možemo reći da su sad, da je taj uvjet ispunjen jer nije postotak u pitanju, nego su stvari euri u pitanju. No gledajući one s najnižim primanjima, njima upravo taj rast kroz dodatak je negdje oko 15 do 20% povećanje. Učiteljima 7,6%, a oni koji su primjerice mentori, savjetnici, izvrsni savjetnici, njima je taj postotak manji, znači oko 4,5%. Tako da formalno nisu svi dobili 10%, nego oni koji su
su imali najmanje plaće i u stvari koji su... Ali vam je, kažete, to bilo dovoljno dobro da odustanete od zahtjeva za štrajkom ili najave štrajka. Rekli ste tada da je to sve sindikalni pristup vlade, što vidite prvi put ili niste vidjeli često. To bi onda bilo da je Plenković već i ovaj sindikalac postao dva sindikalaca, ili? Pa gledajući ovako, naravno da moramo povezivati dvije važne informacije, a to je ova odluka koja na neki način formalno zadovoljava uvjete koje smo ispunili pojedinačno kroz granske kolektivne ugovore i sam zakon o plaćama, ono što treba se u stvari regulirati, a to je nekakva pravednost u sustavu plaća. Što se tiče onog moje prve izjave i moje prve reakcije da je ovo najsindikalniji pristup, ajmo tako reći, tom dijelu, zbog čega sam to tako okarakterizirala. Zbog toga jer koliko god mi nastojali kroz osnovicu plaće, povećati plaće, uvijek moramo imati na umu na one koji imaju najniža primanja i kad imamo u stvari toliki utjecaj inflacije na naše plaće, naravno da su oni najugroženiji po pitanju, ajmo tako reći, udara inflacije na njihova primanja. Tako da kad razmišljamo o tome da a sindikalno razmišljanje je solidarno razmišljanje, da one koji ima najmanje treba dobiti najviše, mi takav model ne možemo pristupiti u takvom pregovaranju, primjerice za osnovicu plaće. Kad primjerice raste osnovica 5%, onda 5% vrlo malo u stvari je utjecaj na plaće same spremačice, puno veći na učiteljicu, a da ne govorim medicinsku sestru, liječnika, znanstvenika i ostalo. Tako da ne dobijemo svi novčano isto. A ovako kad smo na neki način svi obuhvaćeni kroz fiksni dodatak, a ne kroz postotak, tada u stvari oni koji imaju najmanje plaće... Dobro, vi ste rekli zašto ste vi to prihvatili, a što mislite zašto je vlada to riješila ovako ili ponudila, s obzirom na to da su tjednima govorili kako nema ništa dok ne bude gotov taj zakon o plaćama i da možete vi govoriti što hoćete, da oni neće pristati na to. Pa, žestoko, jesu se uplašili, jesu premijer uplašio najave štrajkova? I... Žestoko se uskuhala situacija. Pazite, dosta se razdrmao sustav i unutar javnih službi. Znači, liječnici su dobili, otvorila se Pandorina kutija. Medicinske sestre već su užurbano bile i u svojim prosvjednim aktivnostima i najavi štrajkaških aktivnosti. Mi u obrazovanju također smo vrlo jasno i konkretno rekli da od ovih pregovora očekujemo zadovoljavanje i povećanje plaće za sve zaposlenike unutar obrazovanja i izredali smo se na neki način, svi pritisak je bio sa svih strana i na neki način logično je onda da dođe do nekakve jedinstvene odluke gdje će biti zadovoljeni i zahtjevi medicinskih sestara, se spriječi konkretno njihov štrajk, a naravno i svi potencijalne industrijske akcije u drugim sektorima. Dakle, rekli biste da se vlada onda uplašila najave vala štrajkova? To će najbolje oni znati odgovoriti. A što sa ovom drugom tezom? Da zapravo ste vi svi pristali sudjelovati u tom istom igrokazu koji se odvija periodički, gdje svi podnose neke zahtjeve, razgovaraju s tim ministrima koji ništa ne mogu odlučiti i onda dolazi na kraju šef svih njih, na kojeg ste se i vi svi često puta pozivali da samo s njim možete riješiti problem, odriješi kesu i ispadne spasitelj, a znao je da ima taj novac i prije dva mjeseca kad vam je rekao da ne može. Što se tiče karakterizacije pregovora kao igrokaza, tu moram reći da onaj ko ne sudjeluje u pregovorima ne zna koliko je to iscrpljujuće. Definitivno pregovori ne samo da su mentalni izazov, nego iziskuju jako kvalitetne pripreme i jako veliku povezanost unutar same sindikalne strane. Jer gledajte, vlada kad ide u pregovore, ona ima jedinstvo pregovaračkog odbora i zajednički stav kako će nastupiti. A naravno, sindikalna strana je ta koja moramo se dobro pripremiti kako bi parirali u tim pregovorima sa predstavnicima Vlade Republike Hrvatske. Nažalost ili na sreću, ja doista teško mogu reći, ali do sada se uvijek prikazalo, i to moramo biti vrlo objektivni i iskreni, da jedino kada se premijer uključi u konačnici u same pregovore, dođemo na domak rješenja ili do rješenja. Ovo je sve, znate, ono, mjeseci navlačenja, sjetite se prošle godine u ovom periodu kada smo završili petomjesečne pregovore za temeljni kolektivni ugovor i za rast osnovice, to doista iscrpljuje i jednu i drugu stranu. Koja je dinamika, zašto je takva strategija, ja doista ne znam, ali velim da je iscrpljujuće imati 13-14 krugova pregovora da bi se premijeru pokazao, došlo do rješenja i da bi u stvari na neki način bio problem riješen. Zato i nismo niti mi krivi, ajmo tako reći, kao sindikati, kad onda vidimo da smo došli do nekakvog, ajmo tako reći, zida gdje ne možemo prijeći, ajmo tako reći, tu ljestvicu
prema našim ostvarenju naših zahtjeva, da onda u stvari tražimo da se premijer involvira u pregovore. Tako da i sada kada je premijer prije donošenja ove odluke i međusobnog tog sporazuma, kada je on u stvari se involvirao u taj razgovor i dva sata koji je trajao, gdje je pojedinačno svaki sindikalni čelnik ali i ministar govorio o svom sektoru, o svojim pregovorima, jasno je bilo iz toga da će na neki način ponovo biti rješenje upravo u premijeru Plenkoviću i odluci vlade i kao rezultata zajedničkog razgovora po pitanju svih pojedinačnih zahtjeva. Pitam vas to zbog toga čemu je sve ovo trebalo, već i vizavi njegove izjave na latinskom, neću sad ponavljati na latinskom, ali sukus je da najviše daje onaj koji brzo daje, a to nije bilo brzo jer je trajalo dva i više mjeseca u kojima vi svi tražite, a oni kažu da nemaju i ne mogu dati prije nego bude ovo. No? Pa do sada uvijek kad smo imali pregovore, a već pregovaramo niz godina, preživjeli smo doista stvarno more situacije. Vi ste vrlo često involvirani u to, znate, ono, mi tražimo, ne znam, 6, oni 0, 0, 0, ono da je čovjek izludi u tim pregovorima, doslovno. Ali ovaj puta na neki način mislim da je premijer doista uvidio da mora pristupiti s jedinstvenom rješenju, jer da doista se žestoko ukuhala situacija, a znamo da je i sustav obrazovanja, gledali smo koliko do kraja školske godine, hoćemo li to uspjeti riješiti ili ne. No samo naglašavam, ovo je jedan od zahtjeva sindikata obrazovanja u pregovorima, ovih 10%. Naravno, pregovori još uvijek traju za granske kolektivne ugovore. Moramo vrlo jasno razgraničiti pregovor za osnovicu, temeljni kolektivni ugovor za granski kolektivni ugovor. I ovo je samo jedan od niza naših zahtjeva koje očekujemo rješavanje pitanja poboljšanja materijalnog, ali društvenog položaja svih zaposlenika u sustavu. Biste li vi onda rekli da je ovo win-win situacija i za vladu i za sindikate ispala na kraju? Pa definitivno možemo komentirati kao nekakvu win-win situaciju. Jer... Mislim, u smislu da nema nikoga ko je nezadovoljan. Love u proračunu ima, znači vlada ne može biti nezadovoljna da je nešto čega nema, da se, ne znam, mora zaduživati za to, a vi ste s druge strane dobili povišice nekakve, pa koji su možda i u nekom dijelu iznad očekivanja, pa onda ne možete biti nezadovoljni. Ono kad se kaže u pregovorima da su jedni i drugi nezadovoljni, ali win-win. Da, pa mislim, imamo različite, ajmo tako reći, moguće rezultate. Lus-lus, win-win. Ja sam najsretnija kad je samo win i to na sindikalnoj strani. Do sada smo imali različite tipove pregovaranja. A volite pobijediti vladu, znači? Pa definitivno je to nešto što je u mojoj naravi. I mislim da su svi toga zaposlenici u sustavu obrazovanja itekako svjesni, da smo najžešće branili, ajmo tako reći, i dizali moral i bili jedno u štrajku 2019. Nikad neću zaboraviti 36 dana, radnih dana štrajka. To je više mjesečni su štrajkovi, sati i sati pregovora i nismo posustali dok nismo postigli 6.11. za sve zaposlenike u obrazovanju. Bili ste i na prosvjedu medicinskih sestara, dali im potporu, a sad ima jedna situacija gdje su jedni sindikalisti ostali sami, mislim na sindikat lokalnih državnih službenika i namještenika, činjenicom da nisu reprezentativni, oni su i dalje u štrajku, već drugi tjedan, tjedan i pol zapravo. Jeste li ih vi ostavili na cjedilu, vi ostali? Definitivno. Kad gledamo suradnju i, ajmo da reći, sindikalno potpomaganje u tom dijelu, naravno da uvijek sindikati funkcioniraju na načelu solidarnosti. Tako je u ovom slučaju, naravno, svako ko je dao svoj zahtjev. Znači, kad smo mi govorili o liječnici, su otvorili Pandorinu kutiju. Nije to bila zavis što su liječnici svoje pitanje riješili. Naravno da je to onda pomaknulo, ajmo tako reći, poveznicu što je s medicinskim sestrama i ostalim zaposlenicima u sustavu zdravstva. Ali kad gledamo, uvijek smo tu jedni za druge. Ovi pregovori, znate, iz godine u godinu sustavno pregovaramo. To su mjeseci i mjeseci u konačnici kad gledamo unutar 12 mjeseci pregovora i naša suradnja kroz godine je doista postala vrlo bliska. Znamo kako funkcioniramo i računamo jedni za druge. I drago mi je da uvijek sindikati u javnim službama nađu nekako, ajmo tako reći, to središte, zajedničku riječ, iako možda imamo i različite odluke tijela, ali pristupamo tom jedinstveno. Što se tiče samog zahtjeva da pristupimo u štrajk solidarnosti u ovom momentu, naravno da je vrlo teško donijeti odluku o štrajku solidarnosti ili štrajku generalno, jer smo sad svi unutar svojih pregovora. Znači, pregovori za granske kolektivne ugovore, kao što sam rekla, nisu završeni. Mi ćemo imati itekako iz svojih razloga možda
ne daj Bože, ali ovoga, da pristupimo industrijskim akcijama ako nećemo biti, ajmo tako reći, zadovoljni u konačnici sa samim kolektivnim ugovorom. No, u ovom momentu, naravno, da ne možemo i preko noći. Drugo je dati podršku, a drugo je ući u štrajk solidarnosti. Zahtjev da uđemo u štrajk solidarnosti u ovom momentu malo je otežavajuće. Odluku o štrajku ne donosi čelnik sindikata, nego tijela sindikata. Tako da, definitivno, da, vrlo teško. Imaju li oni vašu podršku? Evo sad vašeg sindikata, ovi koji su sad u štrajku i sindikata državnih lokalnih službenika i namještenika, ili vi ne možete ni to reći s obzirom na to da vi sutra s Plenkovićem potpisujete tamo? Gledajte, ovo što se trebalo odnositi i na njih, odnosno i odnosi se, ali njima nije dovoljno. Što se tiče pojedinačnih zahtjeva, uvijek ću podržati bilo koji zahtjev za unapređenje materijalnog i društvenog položaja bilo kojih zaposlenika. Je li ta procjena dobra, je li su razlozi valjani, u to doista ne ulazim. Mislim da sam previše involvirana upravo na one zaposlenike koje su u mojem sustavu, to je sustav obrazovanja, a i kroz maticu na ostale. No, da uvažavam i itekako različitosti i da živim za borbu, za bolji položaj, to je sasvim normalno. Načelno, odluku o podršci ili ulasku u štrajk donosi tijela sindikata. Ja kao osobno, kao predsjednik, nemam mandat o tome govoriti. Ali bilo koja valjana borba za bolji položaj je doista ono van pitanja. Znači, vaša poruka je njima da ustraju? Mi da nismo ustrajali 2019. ne bi imali ispunjen cilj. Bez obzira na to što vas, ne znam, 212 tisuća, ako izmemo njih 7,5 tisuća ili 211,5 tisuća, ako su i oni među ovih 219, će sutra potpisati da im je ovo dovoljno i okej. Gledajte, mi načelno smo regulirali time zahtjeve unutar javnog i državnog sektora. Svaki sindikat ima autonomiju, svaki sindikat ide naravno u legitimnu borbu za svoje članove. Znači, što se tiče samo legitimnosti štrajka, sud je donio tome odluku i sretno im. Hvala vam, gospođo Špe. Hvala i vama.